Calma, vabbè. Te staviš ispod jedno ovako, molim te za svaki slučaj, ako presne još prvi put. A mi smo uzeli euro. Ne, ne, u redu. Viš kako smo. E, vidiš? Ispričavam se, dobrodošli na još jedno druženje u Bakterijalni centar. Nadam se da će baterija preživjeti, ne mogu namisliti mobitel kako treba, dobro. Danas se družimo u serijalu Urbani mistik. Nastavljamo temu vodstva za doba uzvišene svjesnosti. I tema, današnja tema je... prošli utorak sam govorio općenito o ovoj temi, koja je motivirana prekrasnom knjigom Bhakti Tirtha Svamija, Vodstvo za doba više svjesnosti 1 i 2. I danas je specifična tema nužnost cjelovitog poimanja života i svijeta, ili kako se to danas stručno kaže, holistički pristup životu. Holistički, cjeloviti pristup životu. Diskutirali smo zadnji put o općenito što znači vodstvo i također smo diskutirali o općenito o društvenoj strukturi koja bi bila poticajna za razvoj društva, možemo tako reći, i također za razvoj naš vlastiti duhovni razvoj. I diskutirali smo o tome da vedski pogled na vodstvo se temelji zapravo na činjenici da općenito ustroj društva mora uzeti u obzir sve aspekte našeg postojanja. Dakle, ne samo ovaj egzistencijalni dio i dio koji je povezan sa našim socijalnim identitetom, već također i aspekt koji se tiče naše stvarne ontološke duhovne prirode. I također smo diskutirali da je nerealno maštati i očekivati, dakle, postoji nešto što je idealizam i nešto što je realizam. I u oprečnosti idealizma i realizma treba naći nekakvu zdravu, nekakav zdravi način funkcioniranja. I diskutirali smo o tome da ako želimo vidjeti pozitivne promjene u društvu, da je super da krenemo od sebe. Dakle, budi promjena koju želiš vidjeti, kao što to reče lijepo Mahatma Gandhi. Tako, kad govorimo zapravo o vodstvu osobnom i općenito o leadership, to je isto moderno tako reći. Mislim da je jasnije kad kažemo leadership nego kad kažemo vodstvo. Čini mi se da je nekako to postalo uvriježeno, da je većini ljudi jasnije što znači leadership i da je vodstvo izgubilo svoje značenje, taj hrvatski sinonim za tu riječ. Ali ja ću ipak koristiti termin vodstvo. I kad govorimo o toj temi, onda uvijek govorimo, dakle, o nekom idealnom društvenom kontekstu uređenja koje osigurava sve potrebe koje živo biće ima, ne samo čovjek, nego općenito sva živa bića. Ali isto tako govorimo i o osobnoj odgovornosti, da u konačnici mi budemo vođe sami sebi, barem. Jer bez tog smo onda u situaciji da imamo jednako prirodnu sklonost ka traženju izgovora, to je skroz prirodna sklonost, ali ništa nije slučajno, tako nije niti slučajno da smo se baš mi, vječna duhovna bića, utjelovili točno u ovim tijelima, u ovoj konstelaciji života u kojoj se trenutno nalazimo. I to je isključivo naša odgovornost. Dakle, nitko nije drugi kriv ili ljepše zvuči odgovoran, afirmativnije zvuči odgovoran za tu situaciju. Dakle, mi smo kreirali našu priču ovog života. Kao što kreiramo priču svakog našeg utjelovljenog života. I jednako tako, posebno u ljudskom obliku života, imamo moć, mogućnost kreirati i
prekrasnu priču vječnog života. I kad govorimo zapravo o vodstvu, onda govorimo o toj temi. Zadnji put sam o tome govorio i u različitim predavanjima iz različitih perspektiva govorimo o tome kako je, nažalost, standard sreće i uspješnosti u svijetu definiran obilježjima odlike strasti. A to znači materijalna posjedovanja, pozicija u društvu, pozicija barem neke moći kontrole i pozicija u kojoj se možemo osigurati osjetilnu ugodu je standard uspješnosti i sreće za većinu ljudi. Za praktično cijeli svijet. Jedan mali postotak, odnosno možemo reći u promilima se broji, ljudi na prvo mjesto stavljaju vrijednosni sustav i također duhovne vrijednosti ponajprije kao nešto što se smatra uspješnošću ili srećom u životu. E sad, kako razumjeti da za prosječnog čovjeka koji se bori za opstanak u ovom svijetu postoji nešto što je važnije ili superiornije od uspjeha u borbi za opstanak, za egzistenciju i općenito za nekakav prosječan standard egzistencije. Kako nekog uvjeriti u to? Zapravo nije ideja da vas ja uvjeravam, niti je ideja da duhovna znanost ima za cilj nekog uvjeriti u to. Zato što je jako teško mijenjati uvjerenja. I najbrži i najjednostavniji način promjene uvjerenja su vlastita životna iskustva. A brat život se pobrinuo da prije ili kasnije steknemo iskustvo, da u borbi za opstanak, nažalost, uvijek budemo poraženi. U tom smislu, materijalnom smislu. Najčešće ne ostvarimo one materijalne ciljeve koje želimo, ali čak i ako ih ostvarimo, priroda svijeta je takova da ne možemo permanentno konzumirati te resurse. Jer naše postojanje u određenom tijelu ima svoj vijek trajanja. Kao što sve u ovom svijetu ima vijek trajanja, tako i naša tijela imaju vijek trajanja. Kao što i najkvalitetnije vozilo koje kupite ima svoj vijek trajanja. I obično je to par godina duže od onog što vam je rečeno u jamstvenom listu. U smislu da se možete koristiti malo duže, ali nerijetko i kraće. E sad, mi imamo neku ideju o tome koliko bi trebao trajati naš život, ali u konačnici niko od nas nema kontrolu nad tim. Niti najbogatiji, najuspješniji, najobrazovaniji ljudi, niti ljudi koji imaju najvišu razinu moći koju možete ostvariti, nemaju kontrolu nad svojim vijekom trajanja. Ni najveći vladari svijeta, ni Napoleon, ni Hitler, ni Stalin, ni Koch možemo smatrati velikim, Aleksandar Veliki. Kroz povijest mnogi ljudi su osvojili bogatstva koja su nezamisliva za prosječnog čovjeka, ali nažalost to ih nije učinilo imunim na vijek trajanja. Postoji priča u Bhagavad Purani o Hiranyakashipu. Hiranya znači zlato, Kashipu meki jastuci. A njegovo ime govori o njegovim sklonostima. Obilje zlato i komfor, ugoda, svileni meki jastuci. Hiranyakashipu je bio toliko moćan, vršio velike mistične strogosti mistične joge, i postao nevjerojatno moćan. Naravno, njegova priča ima posebnu pozadinu, ali neću tako detaljno ulaziti u tu priču. I u konačnici,
postaje vladar sva tri svijeta. Što to znači? To znači niži planetarni sustavi, srednji planetarni sustavi koji spada planet Zemlja i viši planetarni sustavi koji spadaju rajski planeti Gandharva Loka, Pitri Loka, Sida Loka i tako dalje. I tada se obratio prvorođenom živom biću Brahmi. Neki kažu da je to sinonim kršćanskoj tradiciji za Abrahama, ali pravce čovječanstva, ali ne znamo to, to je nagađanje. I molio blagoslov za besmrtnost. I Brahma je objasnio, moj život u ovom svijetu je beskrajno dug. Ali, nažalost, ili na sreću, ja isto nisam besmrtan, i stoga ti ne mogu dati takav blagoslov. I stoga je Hirina Kašipu malo drugačije formulirao svoju potrebu na sljedeći način. Tako da izuzme sve moguće opcije koje bi ga mogle koštati života u tijelu. Stoga je tražio blagoslov da ne umre ni po danu, ni po noći, ni na nebu, ni na zemlji, ni ujutro, aha, to sam rekao, ni unutra, ni vani, ni na zemlji, ni u zraku, da ga ne ubije ni čovjek, ni polubog, ni životinja, sve moguće. I na taj način je zapravo pokušao dobiti istu stvar koju je želio. Jer kad već posjedite toliko obilje, onda bi bilo super biti besmrtan i to konzumirati trajno. Međutim, nažalost, Hiranyakašipu, osim što je vršio velike strogosti mistične joge, je također razvio demonske karakteristike. Postao jako pohlepan, jako sebeljubiv, narcisoidan, kako to kažemo stručno. Postaje okrutan, ohol, što još, arogantan, da, naravno. Debeo i prištav. Kako? Debeo i prištav. Da. Razvio je zapravo, jer je vlastitim naporima stekao jako puno i prirodno se polako ufurao u ulogu vrhovnog kontrolora i uživatelja. I jednako tako je htio i svoje potomstvo obrazovati u istim vrijednostima. Međutim, njegov sin, dječak Prahlad, je imao skroz drugačije poglede na život i svijet. On je zapravo imao holistički pogled na život i svijet. Ili cjelovito poimanje života i svijeta. I nije bio zainteresiran za tekovine koje mu je otac ostavljao. Vjerojatno bi prosječan čovjek jako rado prihvatio neko dobro nasljedstvo da ne mora brinuti više do kraja života. I takvu priliku imao i Prahlad, međutim nije bio zainteresiran. Prahlada su zanimale duhovne teme, jer je za vrijeme trudnoće njegova majka bila u društvu velikog sveca narode i slušala je o duhovnim vrijednostima. Zapravo više je spavala nego slušala, ali zato je Prahlad slušao. I stekao je skroz drugačiji uvid u svrhu života i svijeta od onog koji mu je otac prezentirao. I vidjevši nezainteresiranost sina, otac ga je pokušao reformirati. Pokušao mu je objasniti da je mali, naivan i da ne razumije zapravo što su stvarne vrijednosti. Međutim, Prahlad nije ga mogao uvjeriti, nije mu mogao prenijeti svoja uvjerenja. Zašto? Zato što, za razliku od njegovog oca, Prahlad je imao drugačije iskustvo. Zato sam rekao na početku da nije poanta uvjeravanja nekog. Mi diskutiramo o ovim temama iz perspektive Veda, dakle, vedska paradigma, vedski pogled ili duhovnim, kad govorimo o Vedama, onda govorimo duhovno-znanstveni pogled na život i svijet, koji je malo drugačiji od ovog pokušaja borbe za opstanak. Upravo zato što je Hiranyakašipu imao jedno iskustvo, on je živio uvjerenje da je to smisao života, dok je Prahlad također vjerovao u besmrtnost, ali drugačiju vrstu besmrtnosti.
besmrtnost koja funkcionira na istinskim načelima vječnosti, a ne na načelima prolaznosti. I s obzirom da ga nije uspio transformirati, reformirati, preodgojiti, Hiranyakashipu je u svom malenom sinu, dječaku od 6 godina, 5-6 godina, doživio veliku prijetnju. Prijetnju njegovom autoritetu kojem su se svi pokorili. Iz toga ga je htio eliminirati, dao ga je zapravo ubiti. Međutim, dječak Prohlad je mistično uvijek bio zaštićen. I na kraju, voljom proviđenja i božanskog aranžmana, došlo je vrijeme da Hiranyakashipu ubire i druge vrste plodova. Onih koje nije želio. Stoga se pojavilo božansko biće koje nije ni čovjek ni životinja, već je polu čovjek, polu lav, koje ga nije ubilo nikakvim oružjem, već noktima. Ni po danu, ni po noći, nego u sumrak. Ni unutra, ni vani, već na pragu. I ni na nebu, ni na zemlji, već na krilu. I ta priča ima svoju simboliku. Ona objašnjava kako božanska prisutnost u formi vječnog vremena, u konačnici, Krišna objašnjava Bhagavad Gita, kalo smi, ja sam vrijeme, ja sam vječno vrijeme, neumitno nas suočava s činjenicom da prije ili kasnije moramo krenuti putem velikog rastanka ili najvećeg rastanka, a to znači napustiti vezanost čak i za vlastito tijelo. E sad, ono što je važno kada razumijemo da zapravo potreba za vječnošću je u biti legitimna potreba, autentična i prirodna potreba živog bića, ali ju nije moguće ostvariti na tjelesnoj razini, već na duhovnoj razini. I kad govorimo o cjelovitom pristupu ili holističkom pristupu, onda je jako važno razumjeti, i o tome sam govorio zadnji put, ako se sjećate, da arta, odnosno ekonomski prosperitet koji nam omogućuje tu osjetilnu ugodu za koju svi ljudi uglavnom smatraju da je smisao i svrha postojanja, ne može nastati isključivo ulaganjem našeg vlastitog fizičkog, mentalnog i intelektualnog napora. Već ukoliko prilikom ulaganja napora u ostvarenje nekog cilja primijenimo načelo čudorednosti, etičnosti, a čudorednost, etičnost opet zahtijeva holistički pristup životu i svijetu, ali vratit ću se na to, samo ću prvo objasniti što znači čudorednost i etičnost. Ako u bilo kojem naporu želimo ostvariti neki uspjeh, glavni princip uspjeha u svakom naporu je moralnost, odnosno etičnost. I ako taj, ili darmičnost, da budemo vedski. To znači da ako izostane taj princip, mi ćemo možda stvoriti privremeni rezultat ulaganjem vlastitog napora, fizičkog, mentalnog i intelektualnog, jer se to u konačnici smatra oblikom jagije, odnosno žrtvovanja, pa je samo po sebi ima elemente pobožnosti. Međutim, bez tog elementa etičnosti, odnosno moralnosti ili čudorednosti, u konačnici taj neki rezultat koji ostvarimo, a to su materijalni posjedi koji nam onda omogućuju i osjetinu ugodu, će vrlo brzo biti potrošeni ili izgubljeni. I onda smo ponovo u poziciji da nam je to nešto izmaknulo iz ruku. Stoga, ako želimo trajnije zadržati mogućnost materijalnih posjeda i mogućnosti osjetinu ugode, onda je taj princip čudorednosti, moralnosti, odnosno etičnosti izuzetno važan. Jer je on zapravo božanski oblik djelovanja za živo biće. Točnije, da ne zvuči previše teološki, to znači živjeti u harmoniji sa prirodom i svijetom u kojem živimo. E, a sad, ta harmonija znači ponovo da razumijemo koja je svrha
našeg života, svijeta i kako zapravo cijeli taj ekosustav funkcionira. Jer to je u konačnici ekosustav. Dakle, svijet nije namijenjen našoj osjetilnoj ugodi i stvaranju osjećaja da smo vlasnici nečeg u ovom svijetu i konzumiranja sveg toga. Taj osjećaj nastaje zbog dodira sa odlikom strasti. Zapravo, cijelo fizičko očitovanje funkcionira, se naziva mahatatva ili pradana, koja je očitovanje vanjske vožanske moći i djeluje kroz tri energetska polja, strast, vrlina i neznanje. Čim živo biće postane utjelovljeno u ovom tijelu, ono je prirodno pod utjecajem strasti i neznanja, a za vrlinu se mora truditi, ulagati napor. Naravno, sukladno moralnosti, etičnosti, odnosno pobožnosti iz prošlog života, mi donosimo i nešto vrline u svoje fizičko utjelovljenje, ali za tu vrlinu se treba jako truditi da je održimo. Strast i neznanje su prirodni slijed, posebno neznanje. Neznanje znači različite vrste inercije. Znači, ako se ne krećete, atrofirat će vam mišići. Zar ne? Ako ne ulažete mentalni napor, atrofirat će vam mišić uma. To je jednostavno tako. Ako ne vježbamo intelektualne procese, rješavanja problema, zaključci, izazova i tako dalje, zakržat će nam i taj instrumentalij. Znači, samo se opustite i za čas ste prekriveni tom energijom inertnosti. I to je tamas. Strast je obilježena ulaganjem ogromnog napora s motivom i ciljem da stvaramo određene vrijednosti koje smatramo svojima i koje konzumiramo. A vrlina znači da uz ta dva aspekta poimamo i ideju da smo mi zapravo duhovno biće i da osim onog što doživljavamo kroz medije osjetila, postoji paralelna realnost koju ne možemo percipirati kroz instrumentarij osjetila, već kroz pročišćena duhovna osjetila, kroz pročišćenu inteligenciju, funkcija inteligencije da diskriminira. Ovo je ispravno, ovo nije ispravno, ovo je istina, ovo nije istina, ovo je svjetlo, ovo je tamo. Dakle, to je ta paralelna realnost koja egzistira pored ove fizičke očitovane koje vidimo kroz osjetila. I mi smo zapravo po ustroju, po svojoj konstituciji bliže tom paralelnom duhovnom nego ovom očitovanom. Dakle, mi nismo čovjek s dušom, već smo duša u ljudskom tijelu. To je jako važna postavka. I najprirodnije stanje postojanja za nas je postojanje u ozračju čiste nesebične ljubavi. To je najprirodnije stanje postojanja za svako živo biće. I u ljudskom obliku života o tome možemo raspravljati, razmišljati, navoditi niz logičkih argumenata koji to potvrđuju i navoditi niz praktičnih životnih iskustava s kojima se svako može poistovjetiti ili svako ima, kako bi mogli razumjeti da, to je stvarno tako. Sad kad govorimo o vodstvu za dobu više svjesnosti, možemo raspredati o tome kako su društveni sustavi degradirani, kako su poremećeni, kako su disfunkcionalni i tako dalje, i potrošiti vrijeme na to. A možemo se baviti tim što ja mogu učiniti da promijenim svoju situaciju. Jer u konačnici ta duhovna realnost ne ovisi o običnom tijeku događaja. Koliko god mi, dok god smo utjelovljeni, podliježemo zakonima država u kojima živimo, zakonima prirode u kojima živimo, u kojoj živimo, ali jednako tako duhovne zakonitosti djeluju neovisno od
zakonitosti očitovane realnosti, koja funkcionira kroz tri odlike materijalne prirode. I to je jako važno za razumjeti, jer kad to razumijemo, i daću vam primjere, kad to razumijemo, onda možemo steći ohrabrenje, što je jako važno, nadahnuće i odlučnost da krenemo tim putem, jer je to put kojim se definitivno rijeđe ide. To je definitivno plivanje uzvodno. I što je teško, lakše se pustiti, ili tako? To je inercija. Tamo se, samo se pustiš i kud te odnese. A ovo znači ulaganje napora. Međutim, kad prepoznamo zapravo vrijednosti tog, onda možemo steći to što sam rekao. Ohrabrenje, nadahnuće i odlučnost. Odlučnost i snagu da idemo tim putem. I to je izuzetno važno. Bez obzira što gotovo cijeli svijet ide u suprotnom pravcu. Einstein je dao tu definiciju, koliko se sjećam, često se susrećem s njom, definicija gluposti. Ponavljati istu stvar, a očekivati drugačije rezultate. Dakle, mi živimo u ovom svijetu eksploatirajući resurse ovog svijeta s ciljem da se stvorimo što više ugode, i ovim svijetom su kročili mnogi bogati ljudi i izgubili u borbi za opstanak, zar ne? Znači, je li neko preživio duže od 100 godina? Nije niko. Dakle, svatko, koliko god misli da posjeduje, u jednom trenutku ostaje bez svega. Dakle, gol si i bos i goli bos odlaziš s ovog svijeta. Ne možeš apsolutno ništa ponijeti sa sobom. To je prva stvar koju trebamo razumjeti. Druga stvar, kad shvatimo koja je svrha ovog svijeta, onda tu dragocjenu životnu energiju koju trošimo u borbi za opstanak možemo zapravo investirati barem jedan dio u duhovno uzdizanje, koje je zapravo jedini način da pobijedimo u borbi za opstanak. Ovo stvaranje materijalnih resursa i osjećaja vlasništva i kontrole nad tim resursima, to je sigurno gubitak. To je kao kad imate određenu količinu novca i onda vam se obećaje da ako investirate u ovaj fond, možete zaraditi jako puno, ali možete izgubiti sve. Znajte da ćete izgubiti sve, prije ili kasnije. A ovdje kao ulažeš malo i malo dobivaš, ali u konačnici dobivaš. I stoga Krišna kaže u Bhagavad Giti da i najmanji napor na ovom putu oslobađa osobu svakog straha. Kad govorimo o ovom putu, onda govorimo o toj potrazi za duhovnim, za svetim gralom, ili kako god to želite nazvati. Svetom zemljom, svetim gradom, duhovnim svijetom, kako god to želimo nazvati. Ali i najmanji napor u tom pokušaju oslobađa osobu sveg straha. Dakle, osnovni problem te definicije uspješnosti kroz medije odlike strasti, a to je ja sam vršitelj radnje kojom stvaram plodove i prirodni konzument tih plodova, je taj da nas stavlja u poziciju da mi stvarno postanemo uvjereni da mi jesmo vlasnik nečeg. Ali u konačnici sve što kao posjedujemo, kad dođe trenutak smrti, samo tako izgubimo, a on će sigurno doći za svakog od nas, prije ili kasnije. Dakle, mi možemo kreirati svoje vizije budućnosti i planova, i obično, kažem, negdje do 20. to čak ima smisla. Od 20. do 30. ajde, još neka nada. Od 30. do 40. Možda slutnja, ali od 40. nadalje svaka iluzija o tome da ćemo stvoriti nešto i zadržati je djetinjasta. Jednako djetinjasta kao kad dijete gradi kulu u pijesku na obali mora u vrijeme oseke,
I nada se da će ga to do sutra dočekati. Ne, doći će plima i to je to. Dakle, nema razlike u biti. Nažalost, zbog dodira sa odlikom strasti, mi postajemo uvjereni da je to zapravo jedina istina. I taj problem ima Arjuna. Nakon što je čuo znanost o Atmi ili znanost o našoj duhovnoj prirodi, dakle, spomenuo sam da postoji naša utjelovljena priroda, to je, dakle, karakteristike tijela u kojem smo utjelovljeni i također uloge koje prihvaćamo kroz medij tijela. Tako postoji i naša duhovna priroda, atma, živo biće, koje egzistira i nakon prestanka postojanja tijela. Nakon što je čuo tu temu, taj prvi dio Bhagavad Gita ili dio vedskog znanja koji se bavi razlikom između materijalnog i duhovnog, Arjuna je shvatio da živo biće kroz medij tijela, točnije kroz instrumente tijela, to su osjetila i centralno osjetilo uma djeluje u ovom svijetu. I čak i kad zna da je nešto neispravno, i dalje djeluje u skladu s tim. I to mu je najveći izazov i najveća dilema. I on postavlja pitanje, što je to što me nagoni da djelujem čak i protiv svoje volje? U skladu sa tim tjelesnim uvjerenjem. I Krišna mu objašnjava da je to požuda koja nastaje zbog dodira živog bića sa oblikom strasti i nazivaju sve proždirućim griješnim neprijateljem ovog svijeta. Zašto je ona sve proždirući griješnim neprijateljem ovog svijeta? Zato što nas uvjetuje da izvornu potrebu za zadovoljstvom koja se ostvaruje jedino kroz razmjenu naše čiste ljubavi s Bogom i naše čiste ljubavi sa drugim živim bićima, shvaćajući da smo svi zapravo dijelići Boga, tu potrebu pokušavamo ostvariti kroz osjetilnu ugodu, kroz mentalitet konzumiranja. Dakle, nesebična čista ljubav znači davanje, konzumiranje znači uzimanje. Da ne, konzum, konzumiranje, korištenje. Konzumiranje ili korištenje, kako još možemo prevesti to? Mislim da je to adekvatan sinonim. Dok ljubav znači davanje, služenje. To je razlika. I u dodiru sa materijalnom odlikom strasti, mi, vječno živo biće koje je predodređeno za tu rasu, razmjene, draži, čiste, nesebične ljubavi, pokušavamo to ostvariti kroz konzumiranje hrane, pića, slika, formi, zvukova, mirisa, senzacija, dodira na svim razinama tjelesnosti. Sve to zapravo je oblik konzumiranja. Sa istim tim instrumentarijem, kada djelujemo kao sluga, to nas zapravo oslobađa od pogrešnog poimanja života i svijeta. I naveo sam taj problem etičnosti ili moralnosti. Da bismo bili stvarno etični i moralni, nužno je da imamo cjelovitu sliku života i svijeta i da razumijemo tu osnovnu činjenicu duhovnosti. Dakle, to nije kraj duhovnosti, to je početak duhovnosti. Početak duhovnosti znači da shvatimo da smo mi vječno dijelić Boga, odvojeno vječno dijelić Boga, odvojeni dijelić Boga, i da je naša najprirodnija pozicija ponovo jedinstvo u Bogu. Ali to ne znači da se stapamo s Bogom, već da postanemo u jedinstvu s Bogom u čistoj ljubavi prema Bogu. Prabhupada daje jako lijep primjer. Kada zelena ptica sleti u krošnju zelenog drveta, ona ne sleti u krošnju da bi se stopila s drvetom, ona ne postaje drvo, ona ne postaje list na drvetu, već se stapa s krošnjom kako bi konzumirala plodove drveta. Da li su ti plodovi voće ili su, ne znam, ličinke ili mušice ili s čim se ptica već hrani, to je nebitno, ali ta analogija služi da objasni
to, zapravo plodovi drveta božanskosti su različite razmjene draži ljubavi između Boga i živog bića. Jer duhovna svjesnost nas opunomoćuje ili oplemenjuje sposobnošću da možemo primati i davati ljubav. Dakle, kada smo uvjetovani svjesnošću konzumerizma, sebičnosti i straha da ako dajemo ćemo ostati bez nečega, onda ne možemo primiti ni božansku ljubav. Jer božanska ljubav se ne može konzumirati na način na koji osjetilno konzumiramo određene predmete osjetilne ugode. Već se božanska ljubav može konzumirati kroz davanje. Što više daješ, to više otvaraš vrata da možeš primiti. I to je svojevrsno transcendentalno duhovno takmičenje između Boga i živog bića, tko će više dati. Naravno, kad uspoređujemo sebe, vrlo ograničeno živo biće, sa neograničenim Bogom, onda naše sve u tom davanju je beskrajno malo u odnosu sa sve što Bog ulaže u taj odnos. Ali upravo to i je definicija Boga, da je On najljubavniji, najnesebičniji. I stoga, kao onaj koji posjeduje sve, On daje sve odnos i prihvaća naše sve koje je usporedi s njegovim beskrajno malo. Ali dovoljno da nas oplemeni sa sposobnošću da primimo to sve. I to je zapravo priroda duhovnog. I to je jedino što može ispuniti živo biće istinskom srećom i zadovoljstvom. I vjerujem da svaka osoba starija od 15-16 godina se može povezati s tim. Znači, kad pokušavamo sebično nešto konzumirati, jednostavno nas ne može ispuniti kao kada pokušavamo biti nesebični sluga i djelovati za nečiju tuđu sreću. I što smo više odvojeni od osjećaja da mi nešto trebamo dobiti za uzvrat za to nešto što dajemo, tim se više otvaraju vrata mogućnosti da primamo iz neograničenog izvora čiste ljubavi, možemo tako reći. Stoga je jako važno kad govorimo o holističkom pristupu da razumijemo da to tako funkcionira. A to također uključuje i činjenicu da osim nas, individue, svako živo biće, ne samo svaki čovjek, već svako živo biće ima jednako pravo kao i mi za tom mogućnošću. Što znači da bilo koji pokušaj stvaranja određenih rezultata u ovom svijetu koji isključuje tu činjenicu ili zanemaruje tu činjenicu da ne možemo eksploatirati niti jedno živo biće, znači moralnost i etičnost. To znači to. Bez tog poimanja zapravo je nemoguće biti moralan i etičan. Međutim, kada u isto vrijeme djelamo na takav način, onda to znači da slijedimo načelo darme, i to zapravo stvara artu, odnosno materijalno obilje, koje nam omogućava da ispunimo sve svoje želje, ali u isto vrijeme da rastemo duhovno. Međutim, postoje osobe u ovom svijetu koje se dobrovoljno odriču čak i tog, već jednostavno žive isključivo da bi služili drugim. Znajući da sve što trebaju imati, sva količina zadovoljstva koju trebaju imati u ovom životu je već definirana. I stoga ne ulažu preveliki napor da bi ostvarili neka zadovoljstva ovog svijeta. Jer imaju potpunu spoznaju o tome. I takve osobe nazivamo saduji ili svete osobe. Ili učitelji ili kako god. I u konačnici svako od nas to može postati. To uistinu nije tako teško. Jer vjerujem da svako ko malo zagrebe u vode duhovnosti, ovo što sam do sada objasnio može razumjeti. Nije tako teško. A ako ne može iz prve, može ponavljati gradivo. A kao što vidite, ja sam entuzijastičan iznova ponavljati ove teme. Jer smo skloni zaboravu. To je najveći problem
živog bića, da smo skloni avidiji. Avidija znači zaborav. I ta sklonost ka zaboravu je najveći problem i zato je, mudri ljudi su rekli, ponavljanje majka mudrosti. Jedna se podsjeća na ove činjenice. Ali to stvarno nije teško razumjeti. Dakle, ako bilo koji odnos razmjene ulazimo s namjerom konzumiranja, eksploatiranja, onda to zapravo nije razmjena, nego iskorištavanje. I taj mentalni sklop je rezultat dodira sa odlikom strasti koji kreira požudu zapravo. Požuda znači mentalitet konzumerizma. Požuda se ne odnosi samo na seksualnu žudnju i požudu, već kama se odnosi na svaku želju da konzumiramo osjetilo nešto. I po definiciji to je zapravo eksploatatorski mentalitet. On isključuje druge. On stavlja mene u centar svakog ponaosob. A nesebično služenje uključuje sve. Ono proširuje percepciju i omogućava nam da pravilno razumijemo postojanje svakog živog bića u ovom svijetu i njegovu relaciju sa vrhovnim kreatorom, kojeg možemo nazvati kreator, kozmička inteligencija, Bog, Allah, Jahve, Krišna, kako god želite. Ali se radi o istoj osobi ili istom pojmu. Tako, zapravo... Kako? Hrišikeša, gospodar osjetila. Hrišikeša, gospodar osjetila, ili kako god, Mukunda, različita imena možemo dati, ali se radi zapravo o istom principu. Principu koji nije samo princip, već ima svoj personificirani ili personalni aspekt. Osobni aspekt s kojim možemo komunicirati. Duhovne vježbe, molitva, meditacija, introspekcija, to su sve načini kojima komuniciramo sa božanskom osobom. I holistički pristup mora uključivati poimanje i Boga kao kreatora i vrhovnog uživatelja i kontrolora. Bez tog razumijevanja, vraćamo se na tu poantu, mi iznova i iznova pokušavamo promijeniti nešto radeći istu stvar i očekujući drugačiji rezultat. Ne. I ako pogledamo tehnološki razvoj, korištenje inteligencije, kako da stvorimo što komfortnije situacije, korištenje inteligencije u kreativnom smislu koristimo uglavnom za to kako da učinimo komfortniju životnu situaciju. Međutim, ta komfortnija životna situacija nije nužno i najviši civilizacijski doseg. Jer planet Zemlja nikad nije bio ugroženiji nego danas. I taj isti kreativni poticaj koji dolazi od Boga zapravo stvara i najužasnije stvari ovog svijeta. Stvara takve situacije među jednom životnom vrstom kako ne postoji zapravo među drugim životnim vrstama. Da toliko nasilja, zločina, mržnje, zavisti, zlobe ili ne znam kakvi sve demonskih karakteristika može izvući iz nas. A mi smo predisponirani za čistu nesebičnu ljubav. Kako oprečno, zar ne? I taj eksploatatorski duh je takav da potreba za ljubavlju neutaživa je potreba. I moguće ju je zadovoljiti samo u dodiru sa neiscrpnim izvorom, a to je neograničenim izvorom, a to je Bog. U nedostatku tog iskustva mi tu potrebu pokušavamo konzumirati kroz medij osjetila, a s obzirom da je to materijalno, a ovo duhovno, nikad dosta osjetilne ugode. I zato je potreba za eksploatiranje. Nedavno sam gledao film o rascjepu Indije na Indiju i Pakistan. Znači, mi slavimo različite političare kao velike ljude, kao recimo Churchilla, ali zapravo jedina ambicija Churchilla je kako imati dostup izvorima nafte koji su u području Indije, jer je Indija bila kolonizirana od strane Engleske i u jednom trenutku je postalo neodrživo. Dakle, neodrživo. 50.000 mrtvih. Koliko? 50.000 Engleza poginulo. A koliko Indijaca? Da, to ih nije brinulo. Nekoliko milijuna. Da, nekoliko milijuna u par mjeseci. Da.
Dakle, mislim da je Karakas glavni grad Pakistana, ali tako? Islamabad. Ili Islamabad, Karači ili Karači. Da, kako je bio Karači. Karači. I to je luka gdje se može konzumirati nafta, a kako, ne znam, Rusi i ovi ne bi. Znači, isključivo interes jednog naroda, podijeliti jednu cjelovitu državu, religijski je podijeliti, gdje ti sad više nisi Indijac, nego si musliman ili Hindus. I odjednom se povuče granica kroz neprirodne granice i ljudi se moraju opredijeliti da li će tu ili tamo. I naravno, zbog pobuda niskih strasti, tu se aktiviraju i demonski principi i ljudi počnu ubijati jedni druge. Ali mi ćemo slaviti neke političare kao jako uzvišene. Ili danas pričamo o modernom, razvijenom zapadnom svijetu zapadne Europe, koja je postala bogata i prosperitetna eksploatiranjem Azije i Afrike. I taj neetični, nemoralni čin, reakcije na to se naplaćuju i dan danas, kroz različite oblike i terorizma i ovog i onog. To su jednostavno začarani krug. Kovariću paniću, sami sebe zapličemo, sami sebe otpličemo, ne znam ko je odrastao uz to. Ja sam. Kao nešto otpetljavate, a zapravo se više zapetljavate, zato što su postavke krive. Krivo je postavljeno da je standard uspjeha i sreća materijalni prosperitet, a to onda potiče na eksploataciju drugih. I naravno, mi ćemo to uvijek zapakirati u lijepi celofan opravdivosti takvog postupka, ali uvijek se radi o eksploataciji nekog. I taj nesrazmjer koji postoji je, nažalost, nesrazmjer koji smo mi kreirali. Bog ga tako nije zamislio. Znači, mi, mali bogovi koji se igramo Boga, u svojoj nesavršenosti uvijek stvaramo nesavršene situacije, odnosno štetne situacije, koje, nažalost, donose samo bol i patnju. Kako je moj dragi prijatelj Petar Tadić, nažalost pokojni Parta Prabhu, napisao u svojoj zbirci pjesama, kako je to napisao, moram pročitati to. Ali postoji jako lijepa rima, u smislu da bi čovjek došao do ploda, a reže granu na kojoj sjedi. Imam. Natrađajde nađe bijela knjiga tu, pjesme, onako ima ih dosta. Baš bih volio pročitati jer je baš super. Dakle, to je, nažalost, priroda ovog svijeta i društvene promjene kreću od individualnih promjena. Znači, svatko od nas može razumjeti zašto je neprihvatljivo konzumirati tijela drugih živih bića, životinja. I postati makar vegetarijanac, ako ne vegan, što je još bolja opcija. Ili vegi, što znači da ako već konzumirate mliječne proizvode, da ih konzumirate od krava za koje se sami brinete. Ili krava čiju brigu podupirete na način da te krave umru prirodnom smrću i nikad ne završe u klaonici. To je eventualno opravdivo. Ali mlijeko, jogurt, meso, to nije hrana. Ako to kupite u dućanu, to nije prehrambeni proizvod. To je smrt nekog živog bića. Nažalost, da bismo mi jeli. I to je nešto što možemo razumjeti. I u tom smislu možemo imati osobnu odgovornost da pokrenemo proces promjene. Individualne promjene. Također, kada počnemo razmišljati na taj način i promišljati holistički ili cjelovito, onda ćemo se vrlo lako povezati s drugim ljudima koji tako razmišljaju i stvarajući sinergiju u zajedničkom pravilnom razumijevanju, sinergija znači da jedan i jedan nije dva, nego je tri i četiri i više. Što znači kada se energetski udružuju ljudi sličnih životnih pogleda koji su plemeniti, onda to
prirodno donosi plemenite rezultate. Zanimljivo je kako se neplemeniti ljudi vrlo lako udružuju u vrlo organizirane organizacije kako bi ostvarili svoje neplemenite ciljeve, dok plemeniti ljudi onako uglavnom soliraju i ne razmišljaju o tome da bi bilo dobro se isto tako organizirati, planirati i napraviti pozitivne nove trendove koji će donijeti pozitivne promjene u životu. To je zapravo jako važno. I stoga svaka inicijativa koja je namijenjena promicanju univerzalnih duhovnih vrijednosti je zapravo vrijedna, plemenita i zaslužuje i podršku ili u najmanju ruku zaslužuje da je se ne ometa. Ako već ne možemo biti podrška, nemojmo ometati. Ja imam iskustvo 30 godina aktivizma i od tih 30 godina aktivizma jedno 22 su u nekim pokušajima liderstva. Ne zato što je to moja ambicija nužno, nego ja često govorim, dajem tu usporedbu koji je... evo ovako ide, da se vratim na ovu pjesmu, vratit ću se. Eto, to je glavna slika ljudskog roda koji sječe cijelo stablo da dođe do ploda. To je zapravo jako lijepa analogija koja opisuje mentalitet konzumerizma. I to je zapravo zbirka pjesama, naziva se Podsjetnik. Zbirka pjesama koja je jedna vrsta psihološkog profila uvjetovanog živog bića. To je u principu, možemo reći, filozofsko-duhovna poezija. Uglavnom je u Rimi. I nešto od te poezije je u obliku obraćanja Bogu. A nešto u obliku psihoanalize mentaliteta živog bića koje živi život odvojeno od Boga. Vratit ću se na ovu poantu. Dakle, stjecajem okolnosti, brat Magarac, nakon što je Rene Medvešak je to jako lijepo uprizorio život Franje Asiškog i na kraju neki od njegove braće su postali malo zavidni i kao zašto baš ti? I onda Franja kaže, zato što sam ja najveći magarac među vama. Znači, Bog pokazuje, ako ja najveći magarac među vama mogu biti to, onda zamisli što možeš ti. Tako u mojoj situaciji, u nedostatku kvalitetnijeg obrazovanijeg kadra, onda je to ja nešto kao tu pokušavam. Ali nerijetko je situacija takva da ljudi, nešto se počne događati, najmanji pokušaj, kao što sam rekao, zahukta nešto, zakovitla nešto. Nešto se počne događati. I onda imate ljude koji prepoznaju, wow, to je super, želim ja sudjelovati u tome. Imate ljude koji onak promatraju i kao, pa da, super je. Imate ljude koji vide i misle, ne, to nije dobro, da ja to bi bilo bolje. Ali ja sam ne mogu ništa napraviti, ali mogu minirati, podmetati i tako dalje. I imate one koji ni ne primjećuju da se nešto događa, nego eto tako nekako život. Tako mi funkcioniramo kao ljudi. I nerijetko se susrećem s tim da uložite napor i zbog neke želje dobijete neku inteligenciju, inspiraciju koja nije vaša naravno i pokušate nešto i onda pametne glave kažu ne, to nije dobro, i ovo nije dobro, i ovo nije dobro. Bolje da se ti makneš do to neko drugi. Ma to je u redu, ali kad bi netko drugi to stvarno htio raditi i napraviti, to bi bilo prekrasno. Ali najčešće taj neko drugi bi htio neku poziciju moći i kontrole, ali ne poziciju služenja. Ali zapravo je jako važno da svaka inicijativa, platforma koja pokušava uzdići stvari na neku višu razinu, bude ohrabrena, podržana ili u najmanju ruku da ne ometamo. To je ono minimum što možemo učiniti. I u konačnici zapravo često znam reći hvala svima vama koji na bilo koji način sudjelujete ovako što slušate, dajete svoje dobro srce, vrijeme i energiju za ova druženja, jer zapravo na ovaj način svi sudjelujemo u širenju kulture nesebičnosti. I možda se čini kao da je to neki možda premali
korak. Ali zapravo niti jedan korak nije premali. I najmanji korak na ovom putu oslobađa osobu sveg straha. To je jako važno. To je jako važno. Ali cilj koji se može stvariti je nepojmljiv. Prabhupada je često običao reći, to je kao lov na nosoroga. Ako krenete u lov na nosoroga, se će reći, jer je nemoguće. Ali ako slučajno ulovite nosoroga, wow, to je spektakularno. Mislim, primjer je, naravno, Prabhupada nije mislio na to da treba ubijati nosoroge, čisto se razumijemo, nego analogija koja pokazuje koliko je nešto nemoguće zapravo, ali u biti vrlo lako postaje moguće ako postoji entuzijazam, želja, malo povjerenja u božansko opunomoćenje. Jer u konačnici mi smo svi božansko biće i ideja duhovnih vježbi, duhovne prakse je uštimati se na istu frekvenciju sa Bogom, božansku energiju, kako bismo mogli postati opunomoćeni. I to je cijela poanta. I onoj mjeri u kojoj otpustimo sebičnost, u toj mjeri možemo biti više opunomoćeni. I stoga zapravo, evo, znam da Oliva često prati isto predavanja, projekti kao što su Dharma Veda Yoga Akademija, ne znam, Dharma Yoga, Divya Yoga, različiti projekti, Padma Yoga Centar, Nitya Yoga Centar, svi zapravo projekti, Art of Living, Yoga u svakodnevnom životu, svi projekti koji su iskreni pokušaj da se duboko duhovno povežemo, zaslužuju zapravo u najmanju ruku neumetanje, ako već ne možemo biti podrška. I zapravo sukladno psihofizičkoj uvjetovanosti svako živo biće mora pronaći na neki način autentičnu duhovnu tradiciju koja odgovara na pitanja koja pojedinac ima i koja daje autentičnu metodu koja zapravo funkcionira u procesu zdizanja svjesnosti ili transformacije svjesnosti. I u tom smislu svako od nas zapravo ima mogućnost i odgovornost osobnog vodstva da na taj način zapravo pronađe svoj duhovni put, možemo to tako reći. Dakle, i u drevnim duhovnim tradicijama koje postoje u ovom svijetu već stoljećima ili tisućljećima, pronaćemo suštinu duhovne prakse, autentične duhovne prakse ili autentične duhovne vježbe koje nas zapravo uzdižu na višu razinu svjesnosti, jer na taj način se može doći u poziciju da činimo kvalitetne, ozbiljne i trajne promjene u svojoj svjesnosti, a onda prirodno i u svjesnosti drugih ljudi i živih bića, odnosno taj krug utjecaja se može širiti. Evo, toliko od mene za ovaj put. Ako ima neko pitanje ili komentar, da, evo, Ana Marija piše da je jako teško mijenjati uvjerenja, je isto uvjerenje. Da, slažem se zapravo. Upravo si. Ja sam tu poantu istaknuo na određeni način jer sam htio dati naglasak na nešto, ali hvala ti na ovoj opasci. Važna je, je da u principu i bilo je jednostavno promijeniti uvjerenje. Ako se družimo sa moćnom duhovnom energijom, ona je toliko superiorno moćna u odnosu na sve ostalo da vrlo lako možemo promijeniti uvjerenje. Od tog da je guna strasti smisao života do tog da je duhovno uzdizanje smisao života i najveća vrijednost. Ok, možda neko od vas ima komentar ili pitanje? Zapravo bi trebali se usredotočiti da zadovoljimo sve
Da. Da dođemo do zaključka da koliko god želimo zadovoljiti naše svjetlo, da nam to najde neko zadovoljstvo. Neko prolazno zadovoljstvo. Ukoliko se usredotočimo na transcendentalno svjetlo gospodina, onda će nam to davati smisla i zadovoljstvo. Da. To je, to je zapravo samo promjena paradigme. Da. Jer kad govorimo o napuštanju mentaliteta osjetilne ugode, to ne znači da se čovjek treba pokušati na silu odvojiti od osjetilne ugode. To nije moguće. Dok god smo utjelovljeni u ovom tijelu, osjetilna ugoda je prirodni aspekt našeg života. Međutim, važno je promijeniti paradigmu, koncept ili motiv. To je važna stvar. Jer kad ti djeluješ, kao što si ti rekao, za zadovoljstvo Boga, odnosno kad djeluješ na način da zadovoljiš njegova osjetila, tvoja osjetilna ugoda nije s tim ugrožena. Da. Nego je upravo oplemenjena. Ti dobijaš i dalje osjetilnu ugodu, upravo ono, to sam i spomenuo u toku predavanja. Osobe koje su duhovno prebuđene, one ne ulažu napor u stvaranje mogućnosti za osjetilnom ugodom, zato što znaju da količina osjetilne ugode koja mi je predodređena za ovaj život će doći, ulagao ja napor ili ne. I jednako tako, takve osobe ne ulažu napor kako bi izbjegle izazovne ili zahtjevne životne situacije, jer znaju da količina izazovnih, zahtjevnih ili, ako hoćeš, i bolnih situacija je nešto što će doći upravo toliko koliko treba, koliko smo zavrijedili aktivnostima iz prošlog života, koliko god mi pokušavali to neutralizirati. Trebamo sebe decentralizirati. Bravo, to je fantastična formulacija. Dakle, Nataraj je rekao da trebamo naučiti sebe decentralizirati. To je izuzetno važno. Dakle, i dalje možete kušati finu hranu i slušati prekrasnu glazbu i mirisati fine mirise, ali kao sekundarni uživatelj. Tako da zapravo sve ponudite prvo Bogu. To je zapravo cijela poanta. Samo promijeniti paradigmu. Pogled. Paradigma je pogled, je li tako? Paradigmu prevodimo. Paradigma je malo dublje. Ono kao pogled. Kao uvjerenje. Kao uvjerenje. Kao uvjerenje života. Da. Ali počinje s pogledom. Ok, ako nemate komentara i pitanja, onda ćemo stati ovdje. Sutra započinjemo novi ciklus Bhagavad Gita Uvod i u četvrtak diskutiramo o transcendentalna meditacija, sedmi dio, ja mislim, gdje ćemo više govoriti o tim metodama, vrlo djelotvornim i moćnim metodama koje su namijenjene transformaciji svjesnosti ili promjeni uvjerenja, možemo to tako reći. Stvaranju novih iskustava koja prije uvjerenja. Ako imamo određeno iskustvo, onda to iskustvo postaje naše uvjerenje. Vrlo jednostavno. Praktična radionica. Ok, srdačan pozdrav svima.